želio bih samo reći da zahvaljujem večerašnjoj emisiji i ovoj ekipi koja jedina širi istinu o Domovinskom ratu, koji mnogi danas žele u Republici Hrvatskoj osporiti i zanijekati, a sa time i podijeliti hrvatski puk. Želim vam se zahvaliti na svim materijalima koje ste snimili i ostavili u povijest hrvatskom na puku. Još jednom hvala svim dečkima koji mene poznaju i ja njih. Laku noć. Hvala vama. Evo, hvala našem gledatelju. Imamo još telefona. Halo. Halo. Dobro večer, izvolite. Dobro večer. Srdačno pozdravljam sve branitelje ovdje u vašem studiju, posebno pukovnika Panđu Orkana, Ivicu Panđu Orkana. Zahvaljujem na svemu što su učinili u Domovinskom ratu i posebno što čine i sada da se čuje istina o tim svim zbivanjima. Ali mislim da bi nešto trebalo na široj razini naći neku strategiju. Ja uvijek govorim o tome kako su naši hrvatski branitelji, dragovoljci, zapovjednici imali dobru strategiju i kako su mogli osloboditi i obraniti domovinu i omogućiti da se stvori država Republika Hrvatska. Ali što je se poslije dogodilo, kako da uspijemo sačuvati te tečevine tih tolikih žrtava koje su pale za našu domovinu, jer je ovo očito što vidimo da se događa, da je politika zapravo izdala sve ono što je napravljeno uz velike žrtve i da su sada na margini tih događanja naši branitelji, da protiv mnogih se podižu optužnice i evo vidimo da su po sudovima i u zatvorima i tako dalje, dok za mnoge zločine koji su se dogodili, za koje svi znamo, zapravo nitko ne odgovara. Pa evo zato ja apeliram i na ove dragovoljce branitelje koji su tu, na Ivicu, Panđu Orkana i druge, pa može li se igdje išta dogovoriti branitelji međusobno, zapovjednici, kakav pritisak učiniti na ove strukture vlasti da se ta situacija promijeni u stvari. Evo vidimo i to da je došlo do toga da su mediji, uglavnom oni svi utjecajni mediji u rukama oni koji nisu nikada željeli ni voljeli Hrvatsku, koji su uvijek radili protiv Hrvatske. A to znači da u čijim je onda rukama i naša vlast i politika i sve ostalo. Pa treba naći neku, po mome mišljenju, strategiju da zapovjednici, oni koji su najviše učinili, koji su najviše dali, koji su najviše žrtvovali, da naprave neke dogovore međusobno. Kako učiniti neke pritiske? Kako promijeniti situaciju? Hvala gledateljici. Odgovori, gospođa. A ovo je jedan od načina kojim se mi borimo. Rekao sam, ne znam da li je gospođa gledala od početka. Mislim da je iz Budičine rekla, jel? Otkud je rekla gospođa da je? Nije bitno otkud je. Mislim, ne samo Banovina, cijela Hrvatska je natopljena hrvatskom krvi. Oni koji trebaju ovo raditi, ja nemam osobno ništa protiv nikoga, ali ne rade, brate, svoj posao. Da rade svoj posao, ne bi u Sisačko-moslavačkoj županiji bilo 1600 ubijenih civila, 12 djece do 12 godina starosti, najmlađa žrtva Dario Jurić, 2 godine, ubijen u selu Kostrićima, ne bi bilo Glinskog, Novog Sela, Joševice, Bačina, druge površine masovne, Vukovara i tako dalje i tako dalje. Ovo je jedan od načina kako mi, evo, izabrali smo ovaj put, nas po 3. put ponavljam, niko nije tjerao u ovo, niko nas ne tjera da ovo radimo zato što hoćemo da istina izađe u hrvatsku javnost. Ovo je teško danas, 15 godina nakon Domovinskog rata. Draga gospođo, mi smo manjina u ovoj zemlji, ova zemlja ima 4 miliona stanovnika.